Poštovane gledateljice, cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav. Došli smo do finalne utakmice osmog izdanja Pan-zimske lige Koprivnica. Ovaj susret nazvan je super finalom jer to je ujedno i utakmica koja će okončati ovaj turnir, a u finalu kategorije seniora snage će odmiriti branitelj naslova Cafe Bar Doberman i Cafe Bar Garden Optika Očalinko. Nakon njihovog dvoboja saznaćemo pobjednika ovog osmog izdanja, odnosno hoće li Doberman zadržati titulu ili će im ju preoteti odlična momčad CB Garden Optike Očalinko. Idemo prvo na jedan kratki predak, a onda ćemo pročitati sastav momčadi i krenuti sa samim susretom. Ove sezone očekujte samo velike stvari. Jer gdje je veliko osvježenje, tu su i najveći navijači koji donose veličanstvenu atmosferu. Pij Pan, osvajaj karte i uživaj u sezoni velikog osvježenja i navijanja. Ti biraš Pan. Upravo, dakle, traje predstavljanje momčadi Cafe Bar Garden Optika Očalinko. Za njih nastupaju, dakle, Janeš, Lauš, Ezgeta, Gorše, Kamenar, Bojić, Đaja, Halilović, Hercigonja, Smok, Usković i Malagić. A evo nam sada i momčadi Cafe Bara Doberman, njihov vratar, dakle, Žarko Luketin. Pa onda Goran Malogorski, to je drugi vratar. Matija Capar, još jedan malo nogometni reprezentativac Hrvatske. Tu je i Donald Suvajac, super iskusni igrač, rekorder Kutije Šibica. Pa onda i Korab Morina. Tihomir Šoštarić, igrač sa nešto manjom minutažom. Tu je Igor Leskovar, još jedan vrlo bitan igrač ove momčadi, također član nacionala. Igor Mostarlić, pivot prošle godine, najbolji igrač Pan-zimske lige Koprivnica. I tu je još i Bojan Kubović. Juraj Bedeković kao voditelj momčadi Dobermana. Dakle, dvoboj momčadi koje su najviše pokazale u dosadašnjem izdanju ovog turnira. U polufinalu Doberman je prošao tek nakon izvođenja penala, bili su bolji od studija Valore. Bilo je 2-2 nakon 40 minuta, onda su ipak bili uspješni. Malogorski obranio presudni šesterac, a Cafe Bar Garden Optika Očalinko je puno lakše prošla do finala. U polufinalu su stvarali Švenda Građanje sa rezultatom 3:0. Švenda Građanje i Unija Beton, koji je kasnije osvojio ispričavam se, četvrto mjesto. Poraženi su u dvoboju za treću poziciju od studija Valore. Sve je sada spremno za koji trenutak počet će finalna utakmica osmog izdanja turnira Pan-zimska liga Koprivnica. Iz godine u godinu napreduje ovaj turnir. Kao što možete vidjeti, velik broj se okupio ovdje navijača na tribinama sportske dvorane srednje škole Koprivnica. Puno je zainteresiranih jer je i puno malo nogometnih majstora. I sada će to sve kulminirati ovim finalnim dvobojem Dobermana i CB Garden Optike Očalinko.
još koji trenutak i počet će taj finalni susret. U četvrt završnici Cafe Bar Doberman je bio bolji od Pimonta s 1-0. A CB Garden Optika Očelinko je stvarala automobila Lončar i restoran Zrinski s 3-1. U svakom slučaju, definitivno dvije momčadi koje su najviše pokazale na ovom turniru i zasluženo se našle u finalu, iako treba istaknuti da je i Studio Valore pružio sjajan otpor Dobermanu u polufinalu. Uspjeli su izjednačiti u posljednjoj minuti i tek pokleknuli nakon izvođenja šesteraca. Utakmica je počela, prvi napad bit će za igrače u crvenim dresovima, za igrače Dobermana. Kubović gubi prvi duel. Capar tamo odmah vrši pritisak na posljednju liniju suparničke momčadi. Na vratima Dobermana Žarko Luketin, pouzdani vratar, dugogodišnji golman futsal reprezentacije, malonogometne reprezentacije Hrvatske. Puno je to prekaljenih aseva, super poznatih igrača, osvajača najprestižnijeg malonogometnog turnira u Hrvata, pa i šire, Kutije Šibica. I sigurno je Doberman favorit u ovom dvoboju. No, nisu niti oni nepobjedivi. Evo prvog opasnog pokušaja, bio je to Bojan Kubović. No, odlazi lopta pored vratiju. Korab Morina i Kubović. Tu je Leskovar. I ponovno se tamo Kubović našao u opasnoj poziciji. Također tamo na drugoj stativi bio je i Suvajac. Korner za crvene. Leskovar će to izvesti. Igra se dva puta po 20 minuta. Odlična sada lopta za Capara. No, nema preciznosti u tom šutu. Prema očekivanju inicijativa Dobermana u samom začetku. No, za sad odoljeva CB Garden Optika Očelinko. Vidit ćemo koliko dugo i naravno zanima nas i kako će se razvijati ova utakmica, jer 40 minuta se igra, dug je to period. Vidit ćemo i tko će imati više snage, jer i polufinale i finale se igraju isti dan. S tim da je Cafe Bar Doberman igrao to drugo polufinale, pa nešto više odmora su čak imali njihovi suparnici. Vidit ćemo od kako će to i hoće li uopće biti od nekakvog značaja. Capar. Pa Korab Morina, gubi Morina. Evo SGT. I tražio je tamo na drugoj stativi gdje je bio Luka Gorše. Prvi opasniji napad momčadi u crnim dresovima. Cafe Bar Doberman je dakle branitelj naslova. Prošle godine u finalu s 4-2 su pobijedili Studio Valore. Ezgeta. I mora boksanjem reagirati Žarko Luketin, koji je inače prošle godine proglašen najboljim vratarem
Biće zanimljivo vidjeti i to. Puno je bilo odličnih pojedinaca. Tko će biti na kraju proglašen najboljim igračem, vratarem i tko će biti najbolji strijelac. Ezgata je sada pogriješio Korab Morina. I odlična reakcija Malagića. Malagić je dakle na vratima CB Gardena, optike Očalinko. Velika borba za svaku loptu. I nastavak napada za crvene. Puno veći posjed lopte ima CB Doberman. Ovo će se upisati kao šut Kubovića, međutim bez opasnosti po Malagića. I na drugoj strani prekršaj je suđen Donaldu Suvajcu. Odmah će tu doći prigovoriti Korab Morina. Pokušati iskoristiti svoj autoritet kod sudaca. I ništa od ovog pokušaja napada CB Garden, optike Očalinko. Aut će izvesti Ezgeta. Za razliku od fucala, vrataru se može dodavati neograničen broj puta. I ne uspijevaju povezati igrači u crnim dresovima. 3-4 precizna dodavanja. Sada i Mostarlić u igri kod Dobermana. Sjajni pivot, vrlo snažan. Odličan realizator, uostalom prošle godine je bio najbolji igrač ovog turnira. Evo sada pokušaja ovako iz prekida. Bio je to Filip Bojić, no Luketin i dalje bez posla. Nije ovdje uspio doći do lopte Igor Mostarlić. I evo nekoliko sada ovdje odbijanaca, pa na kraju Leskovar izbacuje u aut. 7 minuta igre u prvom polovremenu i dalje onih početnih 0-0. Evo sada prilike Dobermanu, dok još nije posložena obrana njihovih suparnika. Tamo je pokušao po ljevoj strani proći Mostarlić. I dalje napad za crvene. Capar će izvesti aut. Samo kratko do Koraba Morine. I Korab Morina, jedna solo akcija. No, ništa od tog pokuša. Malagić. I ponovno na mjestu Capar. Mostarlić. Mostarlić okružen dvojicom igrača. Teško je tu proći na tako malom prostoru. Uspio izboriti aut kojeg će izvesti Igor Leskovar. Samo kratko do Kubovića, koji se inače pokazao vrlo preciznim izvođačem šesteraca u tom polufinalu. Na
nakon dužeg vremena, napokon lopta u posjedu CB Garden Optika Očalinko, i dalje njihov napad. Hoće li napokon biti malo posla za Žarka Luketina, suci sada zaustavljaju vrijeme. I ovo je prekratko dodano, tamo je Capar već umalo presjekao. Napokon se sad malo ekipa CB Garden Optika Očelinko oslobodila pritiska Dobermana. Napokon je lopta malo duže u njihovom posjedu. Tamo u posljednjoj liniji kao zadnji čovjek Ivan Smok. I evo dobre situacije i brani Luketin. Bio je to udarac Filipa Bojića. Prva opasna prijetnja momčadi CB Garden Optika Očelinko. I to točno na polovici prvog poluvremena. Da vidimo kako će na to odgovoriti Doberman. Preteška lopta za Kubovića. Evo sada malo i podrške za momčad CB Garden Optika Očelinko. Oni su ipak lagani outsider u ovom finalu, no puno su toga dobroga pokazali kroz ovaj turnir i s pravom se nadaju da mogu pobijediti na kraju i Doberman. Korab Morina. Ezgat je to zakratko presjekao i lopta za Žarka Luketina. Precizan pas prema Kuboviću. Pa Capar. Korab Morina. Leskovar. Ponovno Bojan Kubović. Gubi sada Kubović. Odnosi mu loptu Ivan Smok. Nastavak napada za crne. I sada je tamo nastradao Matija Capar. Prva takva situacija u ovom finalu. Capar je prekaljeni malonogometaš, dugogodišnji kapetan hrvatske futsal reprezentacije. I bit će, nadamo se, nakon ovog istezanja sve u redu s njim. Možda će morati nakratko izaći i sjesti na klupu ili ne, ili će odmah nastaviti ovu utakmicu. Matija Capar, inače član futsal Dinama. Kažem, kafe bar Doberman sastavljen je od profesionalnih igrača futsala, većinom iz nacionala, ali i iz ostalih malonogometnih hrvatskih prvoligaša. Jedna sjajna zvijezdana momčad. I dobar sada tamo slalom kroz obranu Dobermana. Bio je to Senad Halilović. Još 7,5 minuta do isteka prvog poluvremena. I dalje 0:0. I bit će sada i prvi timeout na ovoj utakmici. Zatražio ga je voditelj ekipe Doberman, Juraj Bedeković.
0:0, dakle Doberman ima inicijativu, Doberman nešto konkretniji, međutim još uvijek ne pronalazi način kako zabiti pogodak, kako probiti tu čvrstu obranu CB Garden optike Očelinko. Ovo je dakle 8. izdanje turnira Panzimska liga Koprivnica. Sveukupno su prijavljena 952 igrača, vrlo masivan turnir, računajući da kako sve kategorije, i seniorsku i veteransku i mlađe i starije pionirsku. Pohvala naravno i organizatorima za sve što su uspjeli napraviti da se ovaj turnir podigne na još veću razinu i da uspiju dovesti toliko kvalitetnih igrača, zapravo su tu neki od najkvalitetnijih igrača malog nogometa u Hrvatskoj. Korab Morina i Leskovar tamo kombiniraju u posljednjoj liniji Dobermana. Luketin dugom loptom traži Kubović, ali to je vrlo teška lopta. I to sve s lakoćom rješava obrana CB Garden optike Očelinko. Kubović je sada presjekao, pa Korab Morina i izbija u aut Senad Halilović. Kubović ne može proći. Kubović pored čvrstog Antuna Hercigonje. Još je i aut za crne. Evo sada malo i navijačke potpore s tribine za momčad CB Garden optike Očelinko. Filip Bojić, pa onda Dino Malagić. Pokušavaju sada što duže zadržati loptu u svom posjedu, ali visok pressing Dobermana. I uspjeli su crveni izboriti korner. Opet u kut ide Leskovar. Do Koraba Morine. Pa Capar. I sada nesporazum mali između Capara i Koraba Morine. Ezgeta. Lijepa lopta Ezgete, no teško je bilo to zavući u gol iz gotovo mrtvog kuta. Igor Leskovar, ušli smo u posljednjih 5 minuta prvog poluvremena. Još uvijek čekamo prvi gol. Matija Capar, pa Igor Leskovar, Korab Morina. Odlično se kreću po terenu igrači CB Garden optike Očelinko. I nema Doberman baš puno izrazitih šanci, onih pravih 100% prilika. Puno više lopta u njihovim nogama, no to im za sad nije donijelo neke konkretnije situacije pred vratima suparnika. Korab Morina i odlična intervencija Dine Malagića. Ezgeta. I ponovno dosta brzo gubi loptu CB Garden optika Očelinko. Nastavlja se taj pritisak na njihova vrata. Suvajac sada ponovno u igri.
Luketin siguran. Imao je jednu odličnu intervenciju Luketin, ostatak utakmice većinom nezaposlen. Leskovar nema slobodnih suigrača. Capar. I odlično sada pressing i nije uspio ovdje zabiti Filip Bojić. Već druga odlična situacija u kojoj se našao Bojić. Prvi put obranio mu je Luketin, a sada je to završilo malo pored vratiju. Korner za momčad CB Garden Optika Očalinko. Napokon sada malo zbivanja i pred golom Dobremana. Pokazuje i CB Garden Optika Očalinko da može biti itekako opasna. I dobar pokušaj, dobro odigran ovaj korner. Dobro je to stisnuo Bojić, najopasniji igrač momčadi u crnim dresovima, no ipak nije to išlo u okvir vratiju. Nije se uspio Mostarlić zagraditi. Kubović vrlo ustrajan, ali dobra reakcija SGT. Sama završnica prvog poluvremena, još minuta i pol do kraja. I evo sada dobre pozicije ponovno za Bojića, sad je sam iskreirao poziciju za šut, ali opet dobro reagira Luketin i sada je pokušao i Karlo Kamenjar. Dobra završnica prvog poluvremena za CB Garden Optiku Očalinko. Sada su oni nešto konkretni i opasni. Ponovno je to Bojić, sada si je namjestio na lijevu nogu, širi tamo ruke Žarko Luketin. Nije baš zadovoljan igrom svoje obrane u posljednjih nekoliko minuta. U zadnji smo minuti prvog poluvremena. Dobar sada visoki pritisak momčadi CB Garden Optika Očalinko. Potpuno su se sada okuražili. Idu po taj pogorak. Vrlo čvrsta, tvrda utakmica u ovih prvih 20 minuta. Možda i zadnji napad Dobremana. Lijepo prema Mostarliću. Luketin, Mostarlić odmah iz prve, ali dobro postavljen Dino Malagić. Zaustavljeno vrijeme i bit će i žuti karton za igrača momčadi CB Garden Optika Očalinko. Korab Morina. I izbačeno je to u aut. Pošutio je Antun Hercigonja. Još sekunda i to je kraj prvog poluvremena. Dakle, u finalu seniorskog dijela turnira između CB Dobremana i CB Garden Optika Očalinko 0-0. Nemaš uvijek pogoraka, vrlo čvrsta, tvrda utakmica. Veći posjed lopte za Dobremana, ali istini za volju nisu imali baš 100% prave prilike, za razliku od Garden Optike Očalinko, koja je imala nekoliko svojih situacija velikom većinom preko vrlo opasnog Bojića, no za sada mreže miruju. Kako će biti u nastavku, provjerit ćemo svi zajedno nakon reklamnog bloka. Ove sezone očekujte samo velike stvari. Jer gdje je veliko osvježenje, tu su i najveći navijači koji donose veličanstvenu atmosferu. Pij Pan, osvajaj karte i uživaj u sezoni velikog osvježenja i navijanja. Ti biraš Pan.
Varaždinska tvrtka Automobil Lončar prometnula se u vodećeg prodavatelja motornih vozila u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, te u Peugeot grupaciji koncesionara s najboljim poslovnim rezultatima u zemlji. Ukratko, od manjih automobila idealnih za gradsku vožnju do modela koji pružaju potpuni komfor svojem vlasniku, s obzirom na afinitete i mogućnosti, svatko među Peugeotovim vozilima može pronaći onaj idealan za sebe. Odlučite li se na kupnju, u Automobilu Lončar maksimalno će vam olakšati postupak financiranja. Kod fizičkih osoba putem Peugeot financiranja nudimo kredite našim kupcima gdje samo dođu sa 3 isplatne liste kod nas u salon. Naši prodavači, moji prodavači sve to odrade u roku 24 sata. Ne mora se hodati po bankama, ne mora se hodati apsolutno nigdje. Sve se kod nas riješi i vozilo se znači može odvesti već u roku 24 sata. Pogodnost koja se nudi pravnim osobama je plaćanje 50% iznosa odmah, a ostatak za godinu dana i to bez kamata. Imamo stvarno za svakog po nešto i svakog ko nas posjeti sigurno će naći ono što ga interesira i u biti ono koje je najbitnije naći će ono što je za njega najisplativije. Imate li već svog Peugeot imenog ljubimca, u Automobilu Lončar možete ga održavati po pristupačnim cijenama. U tijeku je servisna akcija na vozila starija od 4 godine s popustima na dijelove i uslugu sve do 30%. Uz to u Automobilu Lončar imaju i vlastitu lakirnicu ili mariju za sve vrste vozila, a stručno i ljubazno osoblje osposobit će vaše vozilo u najkraćem mogućem roku ili vam pomoći da odaberete novi model koji vam najviše odgovara. Posljednjih 20 minuta ovog turnira je pred nama. 20 minuta nakon kojeg ćemo saznati ime pobjednika 8. izdanja turnira Pan Zimska liga Koprivnica, a možda i nećemo, možda će se izvoriti i penali, odnosno udarci sa 6 metara. Filip Bojić poslužit će se sa svojim vratarom Dinom Malagićem. Capar dobro postavljen. Idemo što je ovdje suđeno, to je lopta za Doberman. Točnije za Ronalda Suvajca, pa Matija Capar. Korab Morina. Može li Morina svojim individualnim rješenjima donijeti prevagu? Capar pa Suvajac. Još jednom Morina traži Kubovića, ali izguran tamo Kubović daleko od kaznenog prostora. Sebe Garden optike Očalinko. Odlično pokrivanje u obrambenom dijelu igre za momčad u crnim dresovima. Dosta daleko su igrači Dobermana izgurani od njihovih vratiju. Suvajac. Capar odmah pokuša iz prve i lopta je dirala tamo svod dvorane, tako da će biti out za crvene. Samo s one druge strane. I Kubović odmah iz prve, ali to je završilo visoko iznad vratiju Dine Malagića. Sada pokušava i Doberman ovim visokim presingom onemogućiti svoje supernike da mirno iznesu loptu. Ali to su ovaj put uspjeli. Bojić je sjajno prošao i kakva prilika sada za Filipa Bojića. Mogli bi momčad CB Garden optika Očalinko skupo stajati ti njegovi promašaj, iako ne može se reći odlično igra, dolazi u te šanse, još da je samo malo mirniji i precizniji u toj završnici, bilo bi još puno bolje za njega i njegove suigrače. 3 minute su prošle u drugom poluvremenu.
I je li to igranje rukom Suvajca i hoće li to biti kazneni udarac, što pokazuje sudac. Još će biti žuti karton za Ronalda Suvajca. Da, kazneni udarac, šut sa 6 metara će to biti za CB Garden optiku Očalinko. Pokazuje tamo Suvajac da igra rukom izvan kaznenog prostora, no tako ne misle suci, pokušavaju još uvijek tamo Capar i Morina uvjeriti suca u suprotno. Sumnjam da će u tome uspjeti. Tamo je i Leskovar. Biće u svakom slučaju šesterac za CB Garden optiku Očalinko, a izvest će ga Filip Bojić. Evo mu prilike da se iskupi za sve dosadašnje promašaje. Velika šansa za CB Garden optiku Očalinko. Još uvijek tamo traje ta rasprava igrača Dobremana sa sudačkim dvojicama. I sada napokon Bojić može pristupiti izvođenju kaznenog udarca. Bojić protiv Žarka Luketina. I pogodak Filip Bojić. CB Garden optika Očalinko vodi 1:0, to je 4. minuta drugog poluvremena. I da vidimo sada reakciju Dobremana. I prošle godine su u finalu gubili od Studija Valore 1:0 i 2:1, na kraju preokrenuli, pobijedili 4:2. Vidjet ćemo hoće li se nešto slično dogoditi i ovaj put. Suvajac, pa onda petom pokušava Kubović. I nije to prošlo. Ovdje je Leskovar, niti on ne prolazi. Kubović se ovdje bori za loptu, no opet nije uspio ju izboriti. Ponovno kreće. Ovdje je Dobrman od posljednje linije, prekršaj na Korabu Morini. Morina zaustavljen sada potezanjem. Prekršaj je skrivio Luka Gorše. I gubi sada Morina koji se tu pretjerano zaigrao. Gorše. I sada njega pak potezao Leskovar. Sada prvi put zvižnici iz tribina i žuti karton Igoru Leskovaru zbog ovog poteza napucavanja lopte. Drugi žuti karton za igrača Dobrmana nakon što je požutio Donald Suvajac zbog onog igranja rukom kada je dakle prije nekoliko minuta suđen kazneni udarac. Biće to zanimljivo vidjeti kasnije, čuti od aktera ovog susreta. Je li ta ruka bila zaista u kaznenom prostoru ili možda malo izvan njega? U međuvremenu obrana Žarka Luketina. Bojić, strijelac za sad jedinog pogotka. Presjekao je to Korab Morina. I dobar pritisak CB Garden optike Očalinko. Luketin, odlična duga lopta, no nema ovaj put preciznosti u tom šutu. Bez puno posla Dino Malagić u drugom poluvremenu, to je odlična vijest za CB Garden optiku Očalinko. Uspješno igraju, čak su i osim tog pogotka i nešto bolji na terenu.
igrači u crnim dresovima. Doberman postaje sve nervozniji. Sada jedna reakcija Koraba Morine. Teško je tu situaciji Luka Goršen, uspio izboriti barem bacivanje iz kuta. I sada je poslao loptu tamo među gledatelje na tribine. Malagić, Ezgeta i urodio je plodom ovaj pritisak Mosterlića. Upravo je Mosterlić prošle godine bio možda i ključan igrač za Doberman. On je uspio svojim pogodcima izjednačiti prvo, a sada to nije trebao napraviti Mosterlić, nego je to napravio Korab Morina za 1-1. 8 minuta nastavka. Puno u svojim redovima Doberman ima kvalitetnih individualaca i uvijek netko od njih može skočiti. Jedan put je to Mosterlić, drugi put Korab Morina, treći put netko pak drugi i evo izjednačenja, evo ponovno situacije u kakvoj smo i bili tamo na kraju prvog poluvremena. Opet egal. Capar, prekršena Matiji Caparu. Napravio ga Ivan Smok. Capar. Vuketin. Traži Kubovića, tu je Ezgeta. Ne prolazi Ezgeta, uzimamo loptu samo na kratko, Bojan Kubović. I nesporazum sada u redovima CB Garden Optike Očalinko. Biće to vrlo zanimljivih posljednjih 10 minuta. I suđen sada prekršaj. I to je peti već akumulirani prekršaj za momčad CB Garden Optika Očalinka. Dakle, sljedeći koji naprave će se izvoriti sa 9 metara. U opasnosti su, a sada su bili u opasnosti nakon udarca Bojana Kubovića. No, ostaje 1-1. Na polovici smo drugog poluvremena finalne utakmice u kategoriji seniora između Dobermana i CB Garden Optike Očalinko. Stavili su sada malo na loptu igrači CB Garden Optike Očalinko. Ezgeta. Traži rješenje Ezgeta. Pronašao tu Antuna Hercigonju. Pa Dino Malagić. I na mjesto je Leskovar. Pa Morina. Morina, lijepa lopta prema Mostarliću. Još
Još jednom Korab Morina, Leskovar nema pozicije za šut. Kubović tamo u kaznenom prostoru, na rubu kaznenog prostora Mostarlić. Leskovar do Luketina. Pa Korab Morina, dobra lopta prema Mostarliću. Snažan je Mostarlić, sjajno se ovdje oslobodio, ali fantastična intervencija Dine Malagića. Odlično se oslobodio od Ivana Smoka Mostarlić, ali nije uspio zabiti. Capar. Korab Morina, pa ponovno Matija Capar. Evo sada opet tog pritiska momčadice Garden Optike Očolinko. Luketin. Lijepo rješenje vratara Dobermana. Capar. Luketin prema Kuboviću. Tihomir Šoštarić također sada na parketu momčadi Dobermana. Igrać s nešto manjom minutažom za razliku od ostalih igrača. Sada također dobiva svoje minute. Tri igrača više u zapisniku ima CB Garden Optika Očalinko. Dakle, raspolažu nešto većim, širim rosterom. Bio je to pokušaj Hercigonje. A sada ovdje Kubović. Kubović i dobar šut Kubovića. Za malo neprecizno. Malagić. I neprecizno prema svom najiskorijem igraču. I bit će timeout. Doberman je pozvao minutu odmora, još 6 minuta i 25 sekundi do kraja finala. Ako ne dobijemo pobjednika u ovom osnovnom dijelu, onda ćemo gledati naravno izvođenje penala, odnosno udaraca sa 6 metara. Doberman već ima takvo iskustvo, dakle, iz polufinala kada su prošli studio Valore. A s druge strane za CB Garden Optiku Očalinko. To bi bilo prvo takvo iskustvo na ovom turniru. Evo, pričekajmo još, naravno ima dosta i za igru možda dobijemo pobjednika ipak u ovih osnovnih 40 minuta. Jedan 0, dakle, za CB Garden Optiku Očalinko. Filip Bojić na 1-1 izjednačuje Korab Morina. I da vidimo tko ima više svježine, odlučnosti, snage, kvalitete u ovoj završnici u zadnjih 6,5 minuta. Kubović i Jezgeta tamo u dvoboju. Izašla lopta već van granica igrališta. Malagić i Jezgeta. I pokupit će tu loptu Žarko Luketin i odmah pokušati upostati što prije Kubovića. Capar i Morina. Leskovar na desnoj strani. Napada Dobermana. Morina nije prošao i evo sada mogućnosti za
igrače u crnim dresovima da iz brze kontre pokušaju i drugi put povesti, ipak na vrijeme se vraćaju njihovi suparnici. Biće sada zaustavljeno vrijeme. Izmjerio je ovdje 5 koraka obrambenom zidu Dobermana sudac. I odmah iz prve pokušaj Filipa Bojića. Izgleda da će to opet biti ista akcija. Kratko gurnuta lopta za strijelca Bojića. I završio je Bojić na parketu. Pokazuje da mu je potrebna pomoć. U prvom poluvremenu kod Dobermana nastradao je Matija Capar, a sada se Bojić brzo pridigao. Morat će se jedino malo obrisati parket. Naravno, dresovi su namočeni znojem i svaki ovakav pad uzrokuje natopljenost i skliskost parketa na tom dijelu. I to je odrađeno, može se ući u zadnjih 5 minuta. Ponovno sada razdoblje bolje igre Dobermana. I to je preteška lopta prema Tihomiru Šoštariću. Lijepo se ovdje uspio zagraditi Luka Gorše. Pa Bojić. Hercigonja. Nije uspio proći Bojić. I evo Šoštarića. Šoštarić prošao prvog, ali nije uspio proći i drugog igrača. Hercigonja. Pa Ezgeta. Malagić. I Bojić lijepo prolazi pored Kubovića. Sada se uspio otarasiti za kratko i Leskovar, ali ipak ga Leskovar stiže blokirati. Matija Ezgeta. Posljednji čovjek obrane CB Garden optike Očalinko. Hercigonja. Hercigonja za kratko prošao i Capar tu nije htio ništa riskirati. Izbacio loptu, ali izgleda da je još netko dirao tamo od crnih. Lopta za Doberman. Matija Capar. Luketin poklanja loptu svom kolegi na suprotnoj strani Dini Malagiću. Hercigonja i Malagić. I zanimljiva lopta, ali nije uspio ipak zaštopati Luka Gorše. Mostarlić i Suvajac, sada najistureniji igrači Dobermana. Korab Morina, pa Matija Capar. Ušli smo u zadnje 2 minute. Capar mora ipak do Luketina. I bit će to aut za Doberman, izbacio je Hercigonja.
Capar, pritisak Dobermana sada u ovoj samoj završnici. Žele izbići taj rulet na šesterce i prekršajem ovdje zaustavljen Matija Ezgeta, a sada će i CB Garden Optika Očelinko zatražiti minutu odmora. 1 minuta i 12 sekundi ostalo je još do kraja zadnje utakmice na Pan zimskoj ligi Koprivnica. Ako ne bude ovdje pogotka do kraja, pristupit će se izvođenju šesteraca. Super zanimljiva i neizvjesna završnica ovog finala, kao što je uostalom bilo i prošle godine kada su se u finalu našli CB Doberman i Studio Valore. Tada možda nekome tko nije gleda utakmicu pobjede Dobermana od 4-2 zvuči onako dosta uvjerljivo, međutim prevario bi se jer Studio Valore je tamo vodio 1-0, 2-1 i bilo je 2-2, pa je onda tek Doberman u zadnjih 15 sekundi postigao 2 pogotka. Hercigonja će započeti novi napad CB Garden Optike Očalinko. Ezgeta i Malagić. Neprecizna duga lopta Dine Malagića. I sada ulazimo u posljednju minutu. Sada se igra čista igra, odnosno vrijeme se zaustavlja svaki put kada lopta ode u aut ili bude napravljen prekršaj. Morina, strijelac jedinog pogotka za Doberman. Pokušao je Capar, ali i to je blokirano. Završni pritisak Dobermana. Suvajac će izvesti aut. Korab Morina, tamo dosta inaguravanja, pao je za trenutak Hercigonja. Nema rješenja, Korab Morina mora u pozadinu prema Leskovaru, ovaj još više u pozadinu prema Luketinu. Pa Capar, posljednjih pola minute. Velika borba. Još jedna sjajna izvedba CB Garden Optike Očalinko. Odlično su odigrali cijeli ovaj turnir. Zasluženo se našli u finalu, a ovdje pružaju više nego ravnopravan otpor Dobermanu, koji je i u oči ovog turnira glasio kao glavni favorit. A evo sada možda i zadnjeg šuta, to je bio Bojan Kubović, ali dobro postavljen Dino Malagić. Još 8 sekundi do kraja. Korab Morina će izvesti ovaj korner, tu već vreba Suvajac iz pozadine, sada on utrčava u kazneni prostor. Ipak lopta skroz od traga do Luketina, hoće da uopće više biti pokušaja. Ezgeta izbija i to je kraj. CB Doberman 1, CB Garden Optika Očalinko 1 nakon 40 minuta, što znači da će se pristupiti izvođenju šesteraca. Tek nakon izvođenja penala, dakle, dobit ćemo pobjednika 8. izdanja turnira Pan zimska liga Koprivnica. Idemo još odraditi reklamni blok uoči te same završnice. Ove sezone očekujte samo velike stvari. Jer gdje je veliko osvježenje, tu su i najveći navijači koji donose veličanstvenu atmosferu. Pij Pan, osvajaj karte i uživaj u sezoni velikog osvježenja i navijanja. Ti biraš Pan. Dakle, sada jedan i drugi voditelj moraju izabrati po 3 izvođača.
3 serije i nakon njih ćemo saznati tko će biti pobjednik ili možda rećemo ili će se ići dalje u 4., 5. seriju i tako dalje. U svakom slučaju prvi ide CB Doberman, prvi ide Igor Leskovar. Na vratima Dino Malagić. I Leskovar visoko, snažno, točan i 1-0 za CB Doberman u ovim penalima u izvođenju šesteraca. Za CB Garden Optiku Očelinku prvi šesterac izvešće Antun Hercigonja, a na vratima je Goran Malogorski koji je bio junak u polufinalu jer je obranio ključni šesterac protiv Studija Valore. A ovaj put nije imao izgleda siguran Antun Hercigonja. Za Doberman ide Matija Capar. Na vratima i dalje Dino Malagić. I brani Dino Malagić udarac Matije Capara. Velika prednost na strani CB Garden Optike Očalinko. A hoće li tu prednost sada uspjeti potvrditi igrač s brojem 19 Josip Gusković. Na vrata se vraća Žarko Luketin. Dug zalet. Gusković točan. Odličan šut Guskovića za 2-1 CB Garden Optike Očalinko. A to znači da Bojan Kubović sada ne smije pogriješiti jer ako promaši CB Garden Optika Očalinko je pobjednik ovog izdanja Pan Zimske lige Koprivnica. Veliki pritisak sada na Kuboviću koji je odlično izvodio šesterce u polufinalu protiv Studija Valore. I ovaj put urašlje Kubović. 2-2 ili 3-3 ako se računa i 40 minuta. A odlučujući sada šesterac za CB Garden Optiku Očalinko će izvesti Filip Bojić. Pogodio je u onom osnovnom tijeku igre za 1-0. Hoće li pogoriti ovaj završni penal za pobjedu? Bojić je točan! Bojić je točan i CB Garden Optika Očalinko je pobjednik 8. izdanja turnira Pan Zimska liga Koprivnica u seniorskoj konkurenciji. Uspjeli su na kraju pobijediti favorita CB Doberman, svaka im čast na tome i nitko, apsolutno nitko ne može reći da su nezasluženo došli do ovog velikog trijumfa. Sjajna njihova prezentacija, uostalom i vodili su baš Bojićevim golom iz šesterca, uspio izjednačiti koram Morina, no eto, sada ipak na kraju slave i presudnim se pokazao taj promašaj Matije Capara, odnosno obrana Dine Malagića. CB Garden Optika Očalinko je pobjednik, drugo mjesto za CB Doberman i treću poziciju osigurao je Studio Valore, a četvrta je Švenda Gradnja Unija Beton. Idemo sada, poštovani gledatelji, predatiti pa ćemo se vratiti i na svečanu ceremoniju. I sada još za kraj nam je preostalo ispratiti svečanu ceremoniju proglašenja u ovoj kategoriji seniora. Četvrto mjesto, dakle, za momčad Švenda Gradnje Unije Beton. Ekipa predvođena Gašijem i Šafarićem
poražena je u dvoboju za broncu od studija Valore rezultatom 5:3. Prije toga su zaustavljeni u polu završnici od CB Garden optike Očalinko i to dosta uvjerljivo 3:0. Ali pokazalo se da su izgubili od na kraju najbolje momčadi koja je uspjela ovaj put otići do samog kraja, uspjeti se na tron 8. izdanja Panzimske lige Koprivnica. A sada će prigodni pehar za 3. mjesto biti uručen studiju Valore. Hrabro su se nosili s Dobermanom u polufinalu, pali tek nakon izvođenja 6 teraca. I tako ih je Doberman drugi put za redom porazio ovdje u Koprivnici, prošle godine u finalu, a sada u polufinalu. Ali svejedno i 3. mjesto je dobar rezultat za ovu sjajnu momčad iz istoka Zagreba. A evo sada pehara iz Cafe Bar Doberman. Nisu uspjeli obraniti prošlogodišnju titulu. Ovaj put morali su priznati CB Garden optiki Očalinko da je bolja i to nakon super uzbudljive završnice nakon izvođenja 6 teraca. Za Doberman su ovdje u Koprivnici nastupili Luketin, Malogorski, Capar, Suvajac, Morina, Šošterić, Leskovar, Mostarlić i Kubović. S klupe ih je vodio Juraj Bedeković. A sada ćemo doći do onog najsvečanijeg trenutka, do uručivanja pehara namijenjenog pobjedniku. A to je ovaj put CB Garden optika Očalinko. Dino Malagić, Antun Hercigonja, Senad Halilović, Matija Ezgeta, Karlo Kamenar, Luka Gorše, Filip Bojić, Ivan Smok, Tomislav Lauš, Josip Gusković, Ante Đaja i Jurica Janeš bili su članovi ove pobjedničke momčadi, a s klupe ih je vodio Ivica Pejić. Sjajni njihovi nastupi kroz cijeli ovaj turnir i sve je to kulminiralo pobjedom protiv favoriziranog CB Dobermana u finalu. Sada ćemo još za kraj doznati tko su bili najbolji pojedinci u ovoj kategoriji seniora, odnosno tko je bio najbolji vratar, najbolji strijelac i najbolji igrač turnira. Cafe Bar 048 je dobio nagradu za fair play. A dobili su taj trofej jer su pričekali suparničku momčad koja je kasnila na susret zbog vremenskih uvjeta i tu su pokazali korektnost i sportsko ponašanje, zbog toga su dobili ovo priznanje. Sada bismo trebali još doznati ta 3 individualca koja će se ostvariti priznanjima za najboljeg vratara, najboljeg strijelca i najboljeg igrača. A prije toga bit će uručen pobjedničkoj momčadi jedan vrijedan ček u iznosu od 40.000 kuna. Toliko je naime namijenjeno pobjedniku u seniorskoj konkurenciji. Vrijedna nagrada.
Najbolji strelcu PH, a najbolji strelac ove godine iz ekipe Studija Valore, Kristijan Dominko iz Studija Valore je najbolji strijelac ovog izdanja turnira Panzimska liga Koprivnica. Osim trećeg mjesta, osim brončanih medalja, dakle još jedno individualno priznanje ide u momčad Studio Valore. Čestitamo još jedanput. Gospođa Jasmina Sličević prva će najbolji golmanu PH. Sada ćemo saznati tko je najbolji vratar. I to je golman Kafe bara Doberman Žarko Luketin. Dugogodišnji hrvatski malonogometni reprezentativac. Nije ovdje uspio drugi put zaredom, dakle, osvojiti naslov, međutim, drugi put zaredom i zato osvojio ovo individualno priznanje za najboljeg vratara. I sada ćemo još saznati tko je najbolji igrač cijelog turnira za kraj. A to je sasvim zasluženo Filip Bojić, jedan od junaka ovog finala koji je zabio i prvi i zadnji gol, doveo iz šesterica svoj momčad u vodstvo, onda još i zabio šesterac u završnoj seriji, nakon što je prije toga Dino Malagić obranio penal Matiji Caparu. Sada smo dakle saznali i to i za kraj je samo još konstatacija da je CB Garden Optika Očelinko pobjednik 8. izdanja turnira Panzimska liga Koprivnica. Poštovani gledatelji, toliko ovdje sa komentatorske pozicije, međutim ostanite uz nas jer ćemo se još javiti i sa akterima finala. Ove sezone očekujte samo velike stvari. Jer gdje je veliko osvježenje, tu su i najveći navijači koji donose veličanstvenu atmosferu. Pij pan, osvajaj karte i uživaj u sezoni velikog osvježenja i navijanja. Ti biraš Pan. S nama je i najbolji vratar ovog turnira, vratar Kafe bara Doberman Žarko Luketin. Niste uspjeli i drugu godinu zaredom otići do samog kraja, međutim pobjednička momčad Očelinka se pokazala zaista tvrdim orahom i na kraju to je bila lutrija šesteraca koja je otišla na njihovu stranu. Pa gledajte, smatram da smo se mi danas stvarno borili lavovski. Imali smo problema sa ozlijeđenim igračima, bolesnima, na kraju smo se pojavili sa 7 igrača. To nije izlika, ja ne umanjujem pobjedu Očelinka, čestitam i na pobjedi, bila je odlična utakmica, eto na kraju presudili su ti penali koji su u polufinalu odveli nas dalje, sad su oni pobjedili i ništa, čestitam još jednom i zasluženo osvojen turnir. Je li vas iznenadila možda ta ekipa? Možda nisu bili svrstavani među glavne favorite za naslov, ali prezentirali su odličnu igru ne samo u finalu, nego kroz cijeli ovaj turnir. Pa gledajte, svaka ekipa koja uđe u finale ovako jednog jakog turnira sigurno je vrijedna pažnje i ne smije se podcijeniti. Mi smo ušli u finale stvarno jako umorni od polufinala, dali smo sve od sebe, gubili smo 1-0, vratili se. Ne mogu reći da su nas iznenadili, znali smo da imaju tu Bojića i još par igrača Esgetu s kojima smo se susreli još par puta na turnirima. Ništa, oni su stvarno odigrali fenomenalno, mislim čak da su nas trkački nadigrali i da je to u jednu ruku na kraju presudilo taj više snage i bolja koncentracija u završnici na šestercima. Vaša ocjena kvalitete ovog zimskog turnira u Koprivnici? Pa gledajte, ovo je uz kutiju šibica i Križevce najbolji turnir. Mi smo ovdje prošle godine osvojili, svake godine se rado vraćamo i eto, ja se nadam da ćemo iduće godine opet doći tu i probati osvojiti ovaj turnir. Žarko, hvala vam i čestitke na individualnom priznanju za najbolje golmana. Poštovani gledatelji, ostanite s nama jer sada ćemo čuti još nekoga iz pobjedničkog sastava.
CB Garden optika Očalinko je pobjednik ovog izdanja Pan zimske lige u Koprivnici, a Filip Bojić je najbolji igrač. Ori se ovdje pjesma u dvorani, čestitke. Hvala, bit će još i dugo u noć, pa sad ne znam, ne bih rekao da je zasluženo, znali smo da su oni neki favoriti cjelokupnog turnira, ali smo se jako dobro pripremili i uzeli na kraju. Pa ovo je u finalu veliki Doberman koji je slovio kao glavni favorit. Eto, to su vam suigrači. S ovakvom atmosferom u Momčini teško bilo izgubiti, očito. Da, jako teško, kažem vam, svi smo više manje prijatelji već jako veliki niz godina, tako da sve smo to prenijeli samo na teren, tako da nije bilo nikakvih problema. Možete nam reći koju rečenicu o vašoj momčadi? Za mnoge ste jedno ugodno iznenađenje. Pa dobro, mislim, pripremali smo se, nadali smo se cijelu ovu zimu da bi mogli napraviti neki rezultat i eto, u Koprivnici se taj rezultat desio jer na prijašnjim turnirima imali smo malo sportske nesreće i sve to, ali eto, tu smo stvarno odigrali dobar turnir i malo nam se otvorilo i eto, uzeli smo. Vi većinom igrate, vaši igrači, veliki nogomet? Svi više manje, da, veliki nogomet. Nije vam se bio problem prešaltati u dvoranu? Dapače, još možda malo bolje. A u slobodno vrijeme, kao što vidite, igramo mali, tako da nije bilo nikakvih problema. I siguran sam vraćate se i dogodine braniti naslov. Da, definitivno. Filipe, hvala i čestitke na naslovu i na individualnoj tituli najboljeg igrača. Pozdrav. Poštovani gledatelji, ostanite uz nas jer još imamo jednu izjavu. S nama je najbolji strijelac ovog turnira, Kristijan Dominko. Kristijane, čestitke na ovom individualnom priznanju. Na kraju treće mjesto za studio Valore. Jeste li sveukupno zadovoljni? Pa na kraju ostaje žal za prvim mjestom. Vratili smo se s 2-0, gubili smo 2-0 protiv Dobremana. Vratili smo se, imali smo penal za pobjedu. Nismo to iskoristili, na kraju smo ispali. Ali opet treće mjesto, opet dobar uspjeh na ovako jakom turniru. Pokazali ste ponovno protiv Dobremana da se itekako možete nositi s njima i prošle godine u finalu sve do pred kraj, do pred zadnjih nekoliko sekundi je bilo izjednačeno. Ovaj put gotovo dvije izjednačene momčadi i mogu se otići dojam i do samog kraja. Pa je, prošle godine smo dobili gol 8 sekundi prije kraja. Nažalost izgubili smo u finalu, ove godine opet vratili smo se s 2-0. Realno to je po meni jedna od najboljih ekipa u Hrvatskoj i ostaje žal naravno za tim ulaskom u finale, ali nadam se da će sljedeće godine doći ta treća sreća. U utakmici za treće mjesto uvjerljivo vodstvo nakon prvog poluvremena 4-0 i onda ste se pomalo i grčevito branili u samoj završnici. Pa dobro, da, to je bila utakmica za treće mjesto. Dečki su svi psihički, ostaje žal za tim prvim, za finalom, za prvim mjestom. Poveli smo 4-0, malo smo se opustili i na kraju borba je za to treće mjesto, ali na kraju evo treće mjesto. Ocjena vaših izvedbi i nastupa, najbolji ste strijelac turnira? Pa dobro, to je cijela ekipa zaslužna za to, uvijek neko ispliva, evo ovaj put sam to ja, drugi put će biti neko drugi i to je tako. Kristijane, hvala lijepa i čestitke na ovom individualnom priznanju i na trećem mjestu. Hvala vam puno i vidimo sljedeće godine. Naravno, vidimo sljedeće godine, a vi poštovani gledatelji još uvijek ostanite uz nas jer još ćemo se čuti ovdje sa organizatorom turnira za kraj. Ove sezone očekujte samo velike stvari. Jer gdje je veliko osvježenje, tu su i najveći navijači koji donose veličanstvenu atmosferu. Pij Pan, osvajaj karte i uživaj u sezoni velikog osvježenja i navijanja. Ti biraš Pan. S nama je i organizator ovog turnira, gospodin Sergej Milivojević. Čestitke na uspješnoj organizaciji, već 8. put za redom, ovo već postaje tradicionalan turnir. Svaki put sa sve većim brojem momčadi igrača, ali ono što je još bitnije, kvalitetnih igrača. Pa evo, uspijevamo svake godine privući
brdo ekipa, da tak velim, i seniorskog i veteranskog i pionirskog dijela, jer turnir ima sve zajedno 92 ekipe i zbilja traje praktički mjesec dana u sve 3 kategorije. Drago nam je da ovaj seniorski dio turnira privlači ekipe iz, mogu reći, sve 4 županije okolne i zbilja osim te kvantitete koju imamo i koju jedan takav turnir bi trebali imati da bi bio u tom jednom rejtingu malo nogometnih turnira, imamo i kvalitetu i ono kaj nam je najbitnije, ovaj zadnji dan gdje nas, evo, puna dvorana svaki puta, ti igrači, ti polufinalisti, finalisti zbilja pružaju puno adrenalina, puno dobrog nogometa, puno utakmica završava na penale i to je ono kaj je jedna nagrada i nama kao organizatorima, a i publici na kraju da ipak dožive jedan spektakl, mogu slobodno reći, ovaj zadnji dan. Je li teško i koliko je teško privući ponebolje malo nogometaša u Hrvatsku da dođu ovdje u Koprivnicu? Istina da je teško, međutim protiv toga ne možeš nešto na svoju volju. Znači, bitno je da ti igrači koji dođu jedanput da nas se vraćaju i druge godine, vjerujem da su zadovoljni s organizacijom, inače ne bi dolazili više. Malo smo udaljeni od ostalih gradova, nismo baš povezani sa nekom velikom autocestom ili sa nekim brzim cestama, ali evo ti klubovi dolaze, ekipe dolaze i to nam daje jedan vjetar u leđa, mogu slobodno reći, kad dođu neki teški trenuci, onda vidimo da nam se ekipe vraćaju, dolaze nove ekipe kao i pobjednik danas, Cafe Bar Garden, Optika Očalinko, prvi puta su ove godine ovdje. Voze se 5 puta iz Zagreba, Samobora, otkud sve dečki jesu i po ovim lošim vremenskim uvjetima na kraju su prikazali ipak i najbolji nogomet, pobjedili i zasluženo osvojili, znači, prvo mjesto. Je li možda cilj da nakon neprikosnovene kutije šibica ovo postane i najmasovniji i najkvalitetniji turnir u Hrvatskoj? Pa mi neke ciljeve, kad se tiče veličine turnira, ne možemo si stavljati na teret, ali svakako gradimo jedan turnir koji sam po sebi u ovih 8 godina isprofilirao se, kad uzmemo neke argumente svih ovih 8 godina, jedan turnir koji zbilja ima jednu dušu i na tom principu gradimo kompletan ovaj zimski period i cijelu zimsku ligu. Znači, veterani igraju vrlo kvalitetan nogomet, ono kaj je najbitnije, druže se poslije tih utakmica, seniori dolaze, imaju jednu veliku notu fair playa i to nam je zbilja jako drago da i na sve sudačke moguće pogreške oni reagiraju zbilja sportski i u duhu fair playa i samo po sebi se isprofiliralo zajedno sa gledalcima koji pune dvoranu jedan poseban duh ove dvorane i ovog turnira, tako da smo iskreno zadovoljni. Teško se mjeriti sa svim ostalim turnirima, ali čim spadamo u taj jedan rang turnira koji su, ajmo reći, poslije kutije šibica se natječu da budu, ajmo reći, drugi, ali nama to nije cilj, nego bitno nam je da smo izgradili jedan štih i jednu dušu turnira i nadam se da će ovo sve potrajati još dugo godina. To vam i želimo, gospodine Milivojević, hvala vam lijepa i čestitke na uspješnoj organizaciji. Poštovani gledatelji, mi ćemo se sa Panzimskom ligom u Koprivnici družiti i sljedeće godine, a do tada ostanite i dalje pratiti malo nogometne turnire na Sportskoj televiziji. Srdačan pozdrav!